Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. Jedne subote dođe Isus u kuću nekoga prvaka farizejskog na obijed, a oni ga vrebahu. Kad evo pred njim neki čovjek koji je imao vodenu bolest. Na to Isus upita zakonoznance i farizeje. Je li dopušteno subotom liječiti ili nije? A oni mukom ponikoše. On ga dotaknu, izliječi i otpusti. A njima reče: ako komu od vas sin ili vol padne u bunar, neće li ga brže bolje izvući i u dan subotni? I ne mogoše mu na to odgovoriti. Hvaljen Isus i Marija, braćo i sestre, danas smo čuli u Evanđelju jednu zgodu kada Isus nakon molitve, nakon posjeta sinagogi, došao kod jednog prvaka farizejskog na obijed. Evo, često je bio takav običaj da bi se nakon sinagoge išlo na obijed, na ručak kod farizeja, kod učitelja, i onda bi se raspravljalo o zakonu, o smislu, što se smije, što se ne smije. I evo, Isus se našao u jednoj takvoj grupi ljudi i kaže, farizeji su ga vrebali. Nešto što često imamo u Evanđelju. Znači, oni čekaju gdje će ga uhvatiti u pogrešti, gdje će ga uhvatiti u riječi, kako bi ga razotkrili kao još jednog od niza prevaranata, kakih je vjerojatno prije bilo. I sada se raspravlja što se smije, što se ne smije subotom. U tom trenutku neočekivano dolazi jedan čovjek koji je imao vodenu bolest. Znači, to je bolest koja je u to vrijeme bila neizlječiva. Isus sad pita pred njima je li ga dopušteno ozdraviti ili nije. Samo što se tiče brige za zdravlje subotom, i to židovski propisi su takvi da se nije smjelo brinuti za zdravlje u smislu ako se ide kod tadašnjih liječnika ili ako se koriste nekakva pomagala, ili to nije bilo dozvoljeno u šabat. Ali kako smo čuli, Isus je ovog čovjeka ozdravio riječju i dodirom. Znači, Isus u ničemu nije prekršio subotnja pravila. U stvari, koji je glavni smisao ove prispodobe? Pa Isus im želi pokazati da su ovi farizeji, da ih je zarobila forma. Znači, da oni uopće ne razmišljaju o smislu šabata, nego ih je zarobila forma. I to je nešto što se i nama često može dogoditi u vjeri. U napasti smo da nas zarobi forma, običaj i pravila, a u stvari da se ne pitamo o smislu. Evo, u to vrijeme Isus farizejima je rekao da nije čovjek stvoren, nije subota radi čovjeka, nego je čovjek radi subote. I tu je baš, evo, važno kad mi danas promatramo, mi slavimo nedjelju, slavimo uskrsnuće. Isto tako često nas svećenik ljudi pitaju što se smije, što se ne smije raditi na taj dan. Nedjelja nam je dana, koliko god je to moguće, da se odmorimo za obitelj i da ju na poseban način posvetimo Gospodinu. A sada hoću učiniti neku sitnicu ili ne taj dan, to i nije u stvari toliko bitno. I evo, Isus često koristi ove različite situacije kako bi nas, kako bi ove farizeje poučavao i kako bi ih usmjeravao u stvari na ono što je najvažnije, a to je vršiti volju očevu. Evo, činiti sve u svom životu da proslavim Boga i da na takav način, evo, služim bližnjemu. Nešto što je važno ne samo subotom, ne samo nedjeljom, nego u svakom trenutku našeg života.